Grad Osijek u velikoj mjeri pomaže rad udruga. Potvrđuje to i raspodjela sredstava iz gradskog proračuna za ovu godinu. Za blizu 80 udruga izdvojeno oko 650.000 kuna. Radi se o udrugama koje se bave pravima manjina, razvojem društva, zaštitom potrošača, okoliša i unapređenjem stanovanja te sličnim aktivnostima. Pojedinačni iznosi su se kretali od 2.000 do 25.000 kuna, koliko je odobreno udruzi Breza za projekt Zemlja bez granica. Grad Osijek je do sada već podijelio proračunska sredstva za udruge iz kulture, dok će udrugama iz područja zdravstva i socijalne skrbi tek biti podijeljena. Rad udruga može biti važan čimbenik društvenih promjena, a njihova brojnost, što je i u Osijeku slučaj, ukazuje na afirmaciju civilnog društva. Broj tužbi građana protiv Hrvatske pred Europskim sudom za ljudska prava u 2013. veći je za 78% nego godinu dana ranije, kad je Hrvatska po presudama Europskog suda morala isplatiti građanima gotovo 326.000 eura odšteta. Pred EU sudom veći je i broj predmeta koji se tiču prava na suđenje u razumnom roku, povrede prava na život, zabrane mučenja, ponižavajućeg i nečovječnog postupanja, povreda prava na mirno uživanje vlasništva. Nastavak je ovo trenda iz 2012. kad je broj predmeta u kojima građani tuže državu pred Europskim sudom za ljudska prava porastao za 45%. S obzirom na velik porast broja predmeta protiv Hrvatske iz državne blagajne, bi samo za odštete građanima moglo otići i 1 milijun eura. Hrvatski ferijalni hostelski savez iskazao je namjeru od Hrvatske uzeti dugogodišnju koncesiju na hostel Borovo i restoran Dom u radničkom domu Borovu naselju u Vukovaru, potvrdio je Nenad Bučko, voditelj sektora Horeka tvrtke Borovo i donedavni direktor Borovo Standarda, jedne od 6 borovskih tvrtki. Trenutna uprava Borova želi zadržati samo primarnu proizvodnju obuće, a Bučko se nada kako će već u postupku predstečajne nagodbe u sljedeća 2 mjeseca Borovo Standard postati dio lanca europskih ferijalnih hostela, kojih ima oko 5.000. Pučko očekuje i oko 30.000 noćenja godišnje, zadržavanje postojećih 20 radnih mjesta i otvaranje još toliko novih. Osječki medicinski fakultet priključio se obilježavanju Dana rijetkih bolesti prigodnim dvodnevnim programima. Zainteresirani su mogli poslušati nekoliko tematskih predavanja i upoznati se s ovom problematikom. Rijetkom bolešću smatra se ona od koje boluje 5 osoba na 10.000 stanovnika. Iako su te bolesti rijetke, ima ih više od 6.000, pa samim tim, kad se sve zbroji pomnoži, od njih boluje velik broj ljudi, u Hrvatskoj čak nekih 200.000. O točnoj brojci se ne može govoriti jer registar još nije zaživio, tek se stvara baza podataka. Na predavanju na Medicinskom fakultetu predstavljen je i projekt Orfanet Hrvatska. Nakon već 3 odgode i velike neizvjesnosti, prvi susret četvrtfinala Hrvatskog kupa između nogometaša Rijeke i Osijeka konačno će se odigrati danas na riječkom stadionu Kantrida. Razlog višestruke odgode bio je poplavljen travnjak, zbog čega su službene osobe procijenile kako nije bilo uvjeta za normalno igranje utakmice. U susretu koji počinju 17 sati u Rijeci, trener NK Osijeka Ivica Kulešević najavio odmoriti nekolicinu prvotimaca koji su prije 3 dana ostvarili vrijednu prvoligašku pobjedu protiv Slaven Belupa. Izostaće Josip Mišić, Škorić, Šorša, Duganžić i Cesarec. Tijekom noći na četvrtak na kopnu će se naoblačiti i počet će padati povremeno, uglavnom slaba kiša koja će se zadržati sve do sredine dana. Popodne djelomice sunčano, puhat će slab sjeveroistočni vjetar. Ujutro će se u kontinentalnoj Hrvatskoj mjeriti između 3 i 8 stupnjeva Celzijevih. Najviše dnevne temperature na kopnu će se spustiti u odnosu na prethodni dan. Bit će od 4 u gorskim do 13 stupnjeva u nizinskim predjelima.